priblažio? Jesi se priblažio? Evo tamo vodice. Evo vodice tamo. Bravo. Oho, super. Bravo. Oho. Pa ko je došao tu piti vodice? Pa ko je došao piti vodice? Ovdje imam osušeni divlji origano kojega ću koristiti u mnogim jelima. Sada ću odvojiti ove listiće. Nemam neka posebna jela u kojega ga stavljam, nego ono kako me šta pita. Prošla sam godina uz pomidor, inače baš koristila dosta bosiljak i onaj smeđi, odnosno ljubičasti i zeleni. I ove godine umjesto bosiljka zamijenila sam sa divljim origanom kojeg sam našla u prirodi kraj mora, jedan mali izdanak i fino mi se ulovio. Baš mi je onako malo grmlje došlo. Dobro, sad pretjerujem, nije sad nekog grmlje, ali baš se lijepo razgranao i tako da ću ga imati i sljedeće godine. A inače, ulje divljeg origana smatra se jednim od najsnažnijih prirodnih antibiotika, recimo kod stafilokoka, zatim dobar je i kod parazita, općenito protiv svih upala. Ja neću raditi sada to ulje, nego jednostavno ću koristiti u jelu, a stvarno sljubljuje se sa svime. Koristim ga u riži, u tjestenini, povrću, tikvice, patliđani, da ne nabrajam, posebno također i u salati, u uljima, odnosno u juhama. Tako da je meni baš super i naravno neizostavna pizza. I tako to ja odvajam. Ovo i kasnije stavim u ovu staklenku. Iako na terasi imam još dosta origana, tako da ga ne moram šparati.